Osobito s ove moje desne strane, ovamo za zim, oni koji su ovdje u prolazu, u sredini neka slobodno prođu malo naprijed, ima još dosta svijeta vani, pa da mogu doći u crkvu. Mr. Preacher!
kao, kao ne znam. Boli krok isto, ali da mi se već ako požava krok. Ja ne. Ali ja sam rekla da je sve Pozdrav domovini. Lijepa naša.